Dobar dan. Otvaram 42. hitnu korespondentnu sjednicu Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine. Konstatiram da u sjedištu Centralne izborne komisije prisustvuju dva člana, moja malenkost i doktorca Irena Hadžiabdić. Ostali članovi su raspoređeni na aktivnosti na obuci u Sarajevu i van Sarajeva i uključit će se, jel tako Gorane, uključit će se dakle putem telefona u rad sjednice. Kolega Vlado Rogić je, nažalost, još uvijek na bolovanju. Želimo mu brzo i uspješno ozdravljenje i da nam se što prije priključi u radu Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine. Sjednici prisustvuje generalni tajnik Goran Mišković i prateće službe iz sekretarijata Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine. Za današnju 42. hitnu korespondentnu sjednicu dobili ste dnevni red. Ja ću ga pročitati i imat ćemo jedan prijedlog dopune, jel tako? Zamolit ću Gorana da nam obrazloži tu dopunu nakon što pročitamo. Znači, prva tačka je prijedlog pravilnika organizaciji rada i utvrđivanja rezultata glasanja u Glavnom centru za brojanje za opće izbore 2022. godine. Drugo je prijedlog odluke o predmetu kršenja odredbi člana 16.14 stav 3 izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Imamo 4 slučaja, jel? Tačka 3 je prijedlog zaključka o predmetu kršenja odredbi člana 16.14 stav 3 izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Tu imamo 5 predmeta. Tačka 4 je prijedlog odluke po žalbi političkog subjekta Hrvatska republikanska stranka. Tačka 6 je prijedlog zaključka po prigovoru političkog subjekta SDA, stranka demokratske akcije, općinski odbor Banović. Tačka 6 je prijedlog odluke u predmetu primjene člana 1.7 izbornog zakona Bosne i Hercegovine, brisanje iz centralnog biračkog spiska. Tačka 7 je prijedlog zaključka o odobravanju teksta, sadržaja i forme priručnika za posmatrače izbornog procesa. Tačka 8 je prijedlog odluke o imenovanju glavnog kontrolora, zamjenika glavnog kontrolora, kontrolora za obradu, unos i potvrdu rezultata glasanja i kontrolora za transport, rukovanje i skladištenje glasačkih listića i drugog izbornog materijala na općim izborima u Bosni i Hercegovini 2022. godine. Tačka 9 prijedlog odluke o visini naknade za rad direktora i zamjenika direktora glavnog centra za brojanje, glavnog kontrolora, zamjenika glavnog kontrolora, kontrolora za obradu, unos i potvrdu rezultata glasanja i kontrolora za transport, rukovanje i skladištenje glasačkih listića i drugog izbornog materijala za provođenje općih izbora 2022. godine. Tačka 10. Prijedlog odluke o visini naknade za lica angažovana u organizacionim jedinicama glavnog centra za brojanje i tačka 11. je ostalo. Međutim, u međuvremenu imamo prijedlog za dopunu, pa molim generalnog tajnika da nas obrazloži. Tako je, predsjedniče, predlažemo da dopunimo dnevni red sa novom točkom 11, a to je odluka o izmjeni odluke o nabavci računarske elektronske opreme. Hvala lijepa, ja to prihvatam, pa ćemo znači imati tačku 11 novu kako je predloženo, a sadašnja tačka 11, ostalo će biti nova tačka 12. Pitam kolegicu Irenu ili saglasa sa ovim dnevnim redom. Dakle, imamo dva glasa za predloženi dnevni red, a onda ćemo pitati na kraju, je li tako? Na kraju ćemo pitamo i članove. Oni su unaprijed već dali saglasnost, je li tako? Dakle, svi su kontaktirani, dobili su prilog dnevnog reda, niko nije imao primjer sugestija i dobili su materijale za sjednicu. Dobro, također, hvala. Upoznati su sa ovom dopunom dnevnog reda. Odlično, odlično. A čućemo još kad se kolegica i kolege budu izjašnjavali u usmenom kontaktu. Prelazimo na tačku 1, to je prijedlog pravilnika o organizaciji rada i utvrđivanje rezultata glasanja u Glavnom centru za brojanje za opće izbore 2022. godine. Izvjestilac je gospodin Goran Mišković, generalni sekretar i direktor Glavnog centra za brojanje. Hvala, predsjedniče. Središnje izborno povjerenstvo Bosne i Hercegovine na 36. sjednici održane 28.7.2022. godine donijelo odluku o uspostavi Glavnog centra za brojanje, imenovanju direktora i zamjenika direktora Glavnog centra za brojanje za provedbu općih izbora 2022. godine. Za svake izbore Središnje izborno povjerenstvo priprema i usvaja pravilnik organizacije rada i utvrđivanja rezultata glasanja u Glavnom centru za brojanje. Ovim pravilnikom utvrđuje se nadležnost organizacija, mjere sigurnosti Glavnog centra za brojanje, procedure i način brojanja glasačkih listića, utvrđivanja rezultata glasanja, postupak ponovnog brojanja glasačkih listića i posmatranje rada Glavnog centra za brojanje. Pravilnik je razmatran na kolegiju i u pravilnik su ugrađene sve sugestije sa jučerašnje kolegije. Hvala lijepa, Gorane. Dakle, namjerno sam najavio jel u dvostrukoj si ulozi, ti si generalni sekretar, odnosno tajnik sekretarijata Centralne izborne komisije i imenovani direktor Glavnog centra za brojanje za opće izbore 2022. godine. Hvala lijepa. Znači, ovo je
najvažniji dokument, da tako kažem, trenutno glavnog centra, pravilnik organizacije rada i utvrđivanja rezultata glasanja u glavnom centru za branje za opšte izbore 2022. godine. Pitam kolegicu Irenu da li ima primjedbi na ovaj dokument koji smo već... Ili ćemo uvrstiti tu tabelu, ili ćemo raditi posebno ovaj statistički izvještaj za potrebe glavnog centra za branje, s obzirom da mi imamo obavezu svaki dan da izvještavamo središnje izborno povjerenstvo o procesu prebrojavanja glasačkog listića. Dobro, ja ću ovdje odmah uvrstiti, prvo da ima svoj broj naziv, mislim da nije problem da krenemo ovo od te evidencije i da se vidi da na koji način. Izvini, Irena, to je, samo možeš li... Ona ima svoju šifru dole. Pogrešno sam. GCB IGL obrazac. GCB IGL. Da, da. I onda bi znači... Samo da se nevažeći... Posebno prikaže. Posebno da vidimo šta statistike pokazuju. Naročito me to zanima kad je riječ o glasačkim listićima koji ćemo dao putem pošte. Dakle, Gorane... Obrazac GCB IGM, dnevni izvještaj glavnog centra za brojanje u glasačkom materijalu, posebno prikazati, razdvojiti, napraviti ga u novoj formi, novom dizajnu, uvažavajući ovo što je kolegica rekla. Dakle, posebno prikazati nevažeće glasačke listiće, oni koji su prazni, po vrstama kako je. Znači, samo intervencija na ovoj tabeli. Ništa drugo. Ja bih samo se osvrnuo na ovaj osinčeni dio člana 34 stav 2, gdje uvodimo dakle jednu novinu da posmatrači jednog političkog subjekta, uglavnom za centru za brojanje, imaju pravo da osiguraju da njihovi posmatrači istovremeno posmatraju sve aktivnosti koje se odvijaju u glavnom centru za brojanje na način da jedan posmatrač političkog subjekta promatra aktivnosti predverifikacije, verifikacije te proces brojanja glasačkih listića. Drugim riječima, ovo uvažavam onu primjedbu sa proteklih izbora, pošto je izričita zakonska odredba da samo jedan posmatrač može biti na biračkom mjestu, osim međunarodnih posmatrača. Pošto glavni centar tretiramo kao jednu vrstu biračkog mjesta, sad je bilo, trebalo je naći, razriješiti kvadraturu kruga. Kako to da osiguramo da jedan posmatrač bude u tom ogromnom mehanizmu glavnog centra, gdje se više radnji istovremeno odvija kao što je predverifikacija, verifikacija, te proces brojanja glasačkih listića, i riješili smo sad na ovaj način. Da smatramo da svaki od ovih dijelova procesa je jedno maltene biračko mjesto pod navodnim znacima. Tako da jedan politički subjekt neće samo imati jednog čovjeka, jer se ne može raspodijeliti na 4-5 dijelova u centru faza, nego može da ima i 4 posmatrača jedan politički subjekt. Ja mislim da je u korist, u interesu političkih subjekata, u korist transparentnog rada i tako dalje. Također vezano za ovaj član 35, podnošenje prigovora glavnom centru za brojanje, akreditirani posmatrači političke stranke imaju pravo podnijeti prigovor glavnom centru za brojanje na obrascu propisani uputstvom o procedurama za rješavanje po prigovorima i žalbama podnesenim izbornim komisijama. I da Centralna izborna komisija nakon razmatranja prigovora donosi odluku u roku propisan izbornom zakonom, a da glavni centar vodi posebnu evidenciju podnesenim prigovorima. Naime, ja i zbog posmatrača javnosti da razjasnim tu situaciju. Postavljalo se pitanje da li je glavni centar za brojanje posebno, da kažemo, pravno lice ili je to dio Centralne izborne komisije, kao što je predviđeno našim pravilnikom i našim zakonom, i da omogućimo da svi oni koji žele da imaju određene prigovore i žalbe na samu proceduru rada u glavnom centru za brojanje, da tako kažemo zatvorimo proces prigovora i žalbi samo do direktora, nego se faktički to podnosi Centralnoj izbornoj komisiji. Centralna izborna komisija
razmatra prigovor i donosi odluku u roku propisanim zakonom, a taj prigovor se podnosi na onom obrascu koji smo mi propisali našim uputstvom. Dakle, svi koji rade u političkim strankama znaju sada tu proceduru, s ovim pravilnikom će se to do kraja razriješiti. Da li još imamo intervencija? Nemamo. Možemo li ovako podržati pravilnik uz ove sugestije koje je rečene, odnosno primjedbu kolekcije Irene koje je za? Jednoglasno, hvala lijepa. Prelazimo na tačku 2. To je prijedlog odluke u predmetu kršenja odredbi člana 16.14 stav 3 izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Izvjestilac je gospođa Ana Jagar, šef odsjeka za pravne poslove. Izvolite. Hvala. Centralna izborna komisija je primila prijavu od strane koalicije pod lupom koja se odnosi na kršenje odredbi člana 16.14 stav 3 izbornog zakona. U prijavi je navedeno da je Nedim Salihagić, kandidat političke stranke Narodni evropski savez NES, izvršio plaćanje sponzorisanih objava putem društvene mreže Facebook u zakonom zabranjenom periodu. Postupak vođen po službenoj dužnosti. Nakon provedenog postupka utvrđeno je da je politička stranka Narodni evropski savez NES odgovorna što je Nedim Salihagić, kandidat ove političke stranke, na svom Facebook profilu vodio plaćenu izbornu kampanju prije službenog početka izborne kampanje. Prijedlog je da Centralna izborna komisija donese odluku koje s ovom političkoj stranci izriče novčana kazna u iznosu od 3000 konvertibilnih maraka. Samo da napomenem da je povreda učinjena nakon stupanja na snagu izmjena i dopuna izbornog zakona, da je postupak vođen po tim odredbama i iz tog razloga je ovo 3000 konvertibilnih maraka minimalna kazna. Hvala lijepa. Dajem, otvaram riječ. Imam ja jedan komentar, ali dajem prednost dr. Sireni Hađavdić, ako se želi javiti. Ne. Hvala lijepa. Dakle, upravo to da naglasim. Znači, ovdje se radi, prijašnji raspon kazni je bio od 1000 do 10.000. Međutim, izmjenama i dopunama izbornog zakona Bosne i Hercegovine, koji su objavljene u službenom glasniku broj 51/22, a stupile su na snagu 3. augusta, ako se ne varam, ili tako, su propisane drastično veće kazne. Znači, minimalna je 3.000, a maksimalna je 30.000. U tom rasponu, dakle, služba se opredijelila da ovom političkom subjektu izrekne najminimalnu, dakle, najnižu propisanu, zakonom propisanu sankciju. Ako nema drugih primjedbi, sugestija, dajem prijedlog ove odluke na glasanje. Ko je za? 2 glasa za, hvala lijepa, ostale ćemo konsultirati kasnije. Ja sam na početku zaboravio, i to je moja greška i moje izvinjenje, da ovdje pozdravim uvažene posmatrače, međunarodne posmatrače, posmatrače misije OSCE ODIHR-a, kolegice Nadira Haas, Nana Krause, Maida Šahinagić, Marijan Tabatađe i Senada Zatagić. Izvinjavam se ako sam pogrešno izgovorio neke riječi. Dobro ste došli. Hvala vam što prisustvujete i što pratite rad Centralne izborne komisije. Nadam se da ćemo biti mi vama od koristi, da ćemo vam pomoći u vašoj plemenitoj funkciji i namjeri i zadatku koji imate. Hvala vam još jednom i još jednom vas pozdravljam, a sada prelazimo na drugu potačku, to je Socijaldemokratska partija Bosne i Hercegovine SDP BiH od 22.7.2022. godine. Izvolite, Ana Jagar. Centralna izborna komisija je dakle primila prijavu od strane koalicije pod lupom u kojoj je navedeno da je Belmin Zukan, kandidat i nosilac liste u izbornoj jedinici 6 za predstavnički dom parlamenta federacije, izvršio plaćanje sponzorisanih objava putem društvene mreže Facebook u zakonom zabranjenom periodu. U provedenom postupku utvrđeno je da je politička stranka Socijaldemokratska partija BiH odgovorna što je Belmin Zukan, kandidat ove političke stranke, na svom Facebook profilu vodio plaćenu izbornu kampanju prije službenog početka izborne kampanje. Prijedlog je da Centralna izborna komisija donese odluku kojom se ovoj političkoj stranci izriče novčana kazna u iznosu od 2.500 konvertibilnih maraka. Kada je ovo desilo se? Prije stupanja. Ovo je dobro. Otvaram diskusiju, da li se javlja neko za riječ?
Hvala lijepa. Dajem prijedlog odluke kako je predočeno od strane Ane Jagar, šef odsjeka za pravne poslove. Ko je za prijedlog ove odluke? Jednoglasno hvala lijepa. Prelazimo na treći predmet, SDP od 18.8. Također u postupku vođenom po službenoj dužnosti na osnovu informacije podnesene od strane Transparency International u kojoj je navedeno da je Haris Fazlagić kandidat političke stranke Socijaldemokratska partija Bosne i Hercegovine izvršio plaćanje sponzorisanih objava putem društvene mreže Facebook u zakonom zabranjenom periodu. Utvrđeno je da je ova politička stranka odgovorna što je Haris Fazlagić vodio plaćenu izbornu kampanju prije službenog početka izborne kampanje, imajući u vidu da je ovo vođeno po novom izbornom zakonu, odnosno da je povreda učinjena nakon stupanja na snagu, da je ova politička stranka već kažnjavana. Prijedlog je da Centralna izborna komisija donese odluku kojom se izriče novčana kazna od 4.000 konvertibilnih. Hvala lijepa. Otvaram raspravu. Da li se neko javlja za riječ? Ne. Hvala lijepa. Dajem prijedlog odluke kako je služba predložila na glasanje. Ko je za? Jednoglasno hvala lijepa. Prelazimo na posljednji predmet, to je Za pravdu i red, lista Nebojše Vukanovića. Izvolite. Centralna izborna komisija je primila od Saveza nezavisnih socijaldemokrata SNSD prigovor u kojem se navodi da je na društvenoj mreži Facebook na profilu Dejan Kojić ispred stranke Za pravdu i red postavio objavu i time prekršio odredbe izbornog zakona. U postupku je utvrđeno da navedena objava nije plaćena, dakle da se ne radi o plaćenoj izbornoj kampanji. Prijedlog je da Centralna izborna komisija donese odluku kojom se ovaj prigovor odbija kao neosnovan. Otvaram raspravu, da li se javljate za riječ, Irena? Ne? Dobro. Dajem prijedlog odluke. Molim, pa greška je tu. Dajem prijedlog odluke kako je kolegica Ana Jagar pročitala na izglasavanje. Ko je za? Jednoglasno hvala lijepa. Idemo na tačku 3, to je prijedlog zaključka u predmetu kršenja odredbi člana 16, 14, stav 3 izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Izvijestila gospođa Ana Jagar, šef odsjeka za pravne poslove. Centralna izborna komisija je od koalicije Pod lupom primila prijavu koja se odnosi na kršenje odredbe člana 16, 14, stav 3 izbornog zakona. Navedeno da je opštinski odbor SDP BiH Kreševo izvršio plaćanje sponzorisanih objava putem društvene mreže Facebook u zakonom zabranjenom periodu promovišući na istim Dukana Heleza, kandidata ove političke stranke. Uvidom u ove objave utvrđeno je da se ne radi o vođenju izborne kampanje, nego redovnim aktivnostima kao poslanika u predstavničkom domu, iz kojih razloga je prijedlog da Centralna izborna komisija donese zaključak kojim se postupak obustavlja. Hvala lijepa, otvaram raspravu, da li se javlja neko za riječ? Ako ne, dajem prijedlog zaključka kako je služba predložila na izglasavanje. Ko je za? Jednoglasno hvala lijepa. Drugi slučaj, izvolite. Također, u postupku provedenom po prijavi Transparency International, u kojoj je navedeno da je Rijeđo Lemezan kandidat za Skupštinu kantona 9 ispred političkog subjekta Naša stranka izvršio plaćanje sponzorca na objavi putem društvene mreže Facebook u zakonom zabranjenom periodu. U provedenom postupku utvrđeno je da tekst spornih objava nema karakter plaćene izborne kampanje i prijedlog je da Centralna izborna komisija donese zaključak kojim se postupak obustavlja. Hvala lijepa, otvaram raspravu. Da li se javlja ko za riječ? Ne. Dajem prijedlog zaključka na glasanje. Ko je za? Jednoglasno. Hvala lijepa. Prelazimo na sljedeći slučaj. U postupku provedenom također po informaciji dostavljenoj od strane Transparency International, u kojoj je navedeno da su kandidati i aktivisti političke partije Narod i pravda koristili infopult na javnom šetalištu promovišući ovu partiju i njene kandidate, nakon čega
su navedene radnje podijelili na društvenoj mreži Facebook. U provedenom postupku utvrđeno je da ne postoji dokaz da se radi o plaćenom političkom javnom oglašavanju od strane ovog političkog subjekta, dakle ni izvršeno plaćanje ni za korištenje ove javne površine, ni objave na Facebooku sponzorisane. Prijedlog da Centralna izborna komisija donese zaključak kojim se postupak obustavlja. Hvala lijepa, otvaram raspravu. Da li se javlja za riječ neko? Ne. U redu. Dajem prijedlog zaključka kako je služba predložila na izglasavanje. Ko je za? Jednoglasno, hvala lijepa. Idemo sljedeći predmet. Također, Centralna izborna komisija je zaprimila od strane Transparency International informaciju u kojoj je navedeno da je kandidat političkog subjekta Ujedinjena Srpska, Nenad Stevandić, izvršio plaćanje sponzorisane objave putem društvene mreže Facebook u zakonom zabranjenom periodu. Ovdje je Centralna izborna komisija već donijela odluku u kojom je sankcionisala ovu političku stranku, te je prijedlog da se postupak obustavi. Hvala lijepa. Evo, od generalnog tajnika smo obavješteni da je live stream trenutno u prekidu. U takvim situacijama, dakle, mi nastavljamo sa snimanjem sjednice i sjednica će biti u cjelini objavljena na YouTube kanalu bez. U redu, vraćamo se na zaključak predmet Ujedinjena Srpska. Kolegica je objasnila da je ovo već završena stvar, je li tako bila po prethodnoj prijavi, jel? A ovaj dio, pošto je dupla prijava, ovaj dio obustavljamo. Dakle, donosimo zaključak kojim se postupak obustavlja. Ko je za ovaj zaključak? Jednoglasno, hvala lijepa. Idemo sljedeći predmet. U postupku vođenom po informaciji od strane koalicije pod lupom, u kojoj je navedeno da je Husein Tokić kandidat ovog političkog subjekta SD BH Socijaldemokrate BH Zeleni pokret, izvršio plaćanje sponzorisanih objava putem društvene mreže Facebook u zakonom zabranjenom periodu. U postupku je utvrđeno da su objave objavljene u periodu kada navedeni kandidat nije bio ovjeren kao kandidat ovog političkog subjekta i prijedlog je da se postupak obustavi. Hvala lijepa. Otvaram raspravu. Da li se kolegica Irena javlja za riječ? Ne. Hvala lijepa. Dajem zaključak na izglasavanje. Ko je za predloženi zaključak? Jednoglasno, hvala lijepa. Prelazimo na tačku 4. To je prijedlog odluke po žalbi političkog subjekta Hrvatska republikanska stranka izvijestila gospođa Ana Jagaš, šef odsjeka za pravne poslove. Izvolite. Hrvatska republikanska stranka je putem e-maila uložila Centralnoj izbornoj komisiji žalbu na rješenje Gradske izborne komisije Livno. U žalbi se navodi da Gradska izborna komisija Livno nije upriličila proces žrijebanja političkih subjekata, da nije istina ono što se navodi da oni nisu imali primjedbe na ovaj postupak, iste su izrazili usmeno, nakon toga uložili prigovor Gradskoj izbornoj komisiji. U postupku provedenom utvrđeno je da je žalba neblagovremena, odnosno da je podnesena nakon isteka roka od 48 sati od prijema prvostepenog rješenja. Prijedlog je da Centralna izborna komisija donese odluku u kojem se žalba odbacuje kao neblagovremena. Hvala lijepa, otvaram raspravu. Zaključujem raspravu, dajem prijedlog odluke na izglasavanje ovako kako je služba predložila. Ko je za? Jednoglasno, hvala lijepa. Prelazimo na sljedeći slučaj. Odnosno, pardon, tačka 5, prijedlog zaključka po prigovoru političkog subjekta SDA, stranka demokratske akcije, općinski odbor Banović. Opštinska izborna komisija Banović je putem e-maila dostavila Centralnoj izbornoj komisiji odluku kojom se oglasila nenadležnom za rješavanje po prigovoru političkog subjekta stranka demokratske akcije zbog kršenja odredbi člana 7.3 stav 1 tačka 7 izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Navedeni prigovor je dostavila Centralnoj izbornoj komisiji na odlučivanje. Imajući u vidu da kampanja još uvijek nije počela, da se navedena povreda odnosi na povredu iz poglavlja 7, odnosno izborne kampanje, prijedlog je da Centralna izborna komisija donese zaključak kojim se ovaj prigovor odbacuje kao preuranjen. Hvala lijepa. Otvaram raspravu.
Imam ja jedno pitanje, jeste li u obzir ili onu sugestiju da se sudski slučajevi citiraju? Jesmo, jesmo, samo što nismo dostavili novi prijedlog. U ovom radnom materijalu, dobro, dobro. Hvala lijepa. Dajem prijedlog zaključka kojim se odbacuje prigovor političkog subjekta SDA Stranka demokratske akcije Opštinski odbor Ivanović kao preuranjen. Ko je za? Jednoglasno, hvala lijepa. Prelazimo na tačku 6. Prijedlog odluke u predmetu primjene člana 1.7 izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Brisanje iz centralnog biračkog spiska. Izvijestila se gospođa Ana Jagaš, šef odsjeka za pravne poslove. Kazneno-popravni zavod zatvorenog tipa Zenca je svojim aktom obavijestio Centralnu izbornu komisiju da je presudom kantonalnog suda u Mostaru Viković Jasminu izrečena kazna zatvora zbog počinjenog krivičnog djela ratni zločin. Prijedlog je da Centralna izborna komisija donese odluku kojom imenovani neće biti upisan u centralni birački spisak dok se nalazi na izdržavanju kazne zatvora izrečene presudom kantonalnog suda u Mostaru, a zbog ozbiljnih povreda humanitarnog prava. Hvala lijepa. Otvaram diskusiju. Neko se ne javlja za riječ. Dajem prijedlog odluke na izglasavanje ovako kako je služba predložila. Ko je za? Hvala lijepa. Prelazimo na tačku 7. Prijedlog zaključka o odobravanju teksta, sadržaja i forme priručnika za posmatrače izbornog procesa. Izvjestilac Goran Mišković, generalni sekretar. Izvolite. Središnje izborno povjerenstvo je na 41. sjednici usvojilo 4 priručnika za potrebe provedbe općih izbora 2022. godine, te jedan priručnik iz oblasti financiranja političkih stranaka, s obzirom da je u međuvremenu i finaliziran priručnik za promatrače izbornog procesa koji jasnije definira ulogu, pravo i obaveze izbornih promatrača, predlažemo da Središnje izborno povjerenstvo usvoji zaključak o sadržaju teksta i formi priručnika za posmatrače izbornog procesa. Hvala lijepa. To je jedan od 6 naših priručnika koji će se i u tvrdoj i u elektronskoj formi pripremiti kako bi bio na pomoći svim stakeholderima u izbornom procesu. Ovaj se odnosi na posmatrače izbornog procesa, dakle i posmatrače nevladnog sektora i političkih subjekata i međunarodne posmatrače. Svima će biti od koristi. Ja. Hvala lijepa. Otvaram raspravu. Ne javlja se niko. Zatvaram raspravu. Predlažem dakle donošenje zaključka kojim se utvrđuje sadržaj tekst i forma priručnika za posmatrače izbornog procesa. Ko je za? Jednoglasno, hvala lijepa. Prelazimo na sljedeću tačku, to je tačka 8, prijedlog odluke o imenovanju glavnog kontrolora, zamjenika glavnog kontrolora, kontrolora za obradu, unos i potvrdu rezultata glasanja i kontrolora za transport, rukovanje i skladištenje glasačkih listića i drugog izbornog materijala na općim izborima u Bosni i Hercegovini 2022. godine. Izvjestilac je Ana Jagar, šef odsjeka za pravne poslove. Izvolite. Na osnovu odredbi izbornog zakona Bosne i Hercegovine i pravilnika o provođenju izbora u Bosni i Hercegovini, prijedlog je da Centralna izborna komisija donese odluku kojom bi Vedran Kapor bio imenovan za glavnog kontrolora, Emir Demić, Tatjana Trivković za zamjenike glavnog kontrolora za obradu, unos i potvrdu rezultata glasanja na općim izborima na period od 1.10. do 15 dana od dana potvrde izbornih rezultata. Također za kontrolore za obradu, unos i potvrdu rezultata glasanja na općim izborima na isti period, prijedlog je da se imenuju Mustafa Laković, Veljko Petrović i Mladen Vičević, dok je prijedlog da se za kontrolora za transport, rukovanje i skladištenje glasačkih listića na općim izborima imenuje Srđan Bjelica na period od 1.9. pa do zatvaranja glavnog centra za brojanje. Ova odluka bi stupila na snagu danom donošenja i bila objavljena na internet stranici Centralne izborne komisije. Hvala lijepa. Otvaram raspravu. Radi posmatrača da kažem da sve ove radne materijale mi prethodno diskutujemo na kolegiju Centralne izborne komisije i tada dajemo većinu primjedbi i sugestija, tada dakle dizajniramo, da tako kažem, konačan izgled, sadržaj naših odluka koje donosimo, zaključaka i tako dalje dnevnog reda, tako da se ne čudite zašto nema više diskusije. Jel? Hvala lijepa. Dakle, dajem odluku kako je Ana Jagar predložila na izglasavanje. Ko je za ovu odluku? Jednoglasno, hvala lijepa. Prelazimo na tačku 9, to je prijedlog
odluke u visini naknade za rad direktora i zamjenika direktora glavnog centra za brojanje, glavnog kontrolora, zamjenika glavnog kontrolora, kontrolora za obradu, unos i potvrdu rezultata glasanja i kontrolora za transport, rukovanje i skladištenje glasačkih listića i drugog izbornog materijala za provođenje općih izbora 2022. godine. Izvjestilac Goran Mišković, generalni sekretar sekretarijata Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine. Izvolite. Hvala predsjedniče. Središnje izborno povjerenstvo je na 36. sjednici donijelo odluku o uspostavi glavnog centra za brojanje, imenovanju direktora i zamjenika direktora glavnog centra za brojanje, a na današnjoj sjednici odluku o imenovanju glavnog kontrolora za obradu, unos i potvrdu rezultata, zamjenika glavnog kontrolora za obradu, unos i potvrdu rezultata izbora i kontrolore za obradu, unos i potvrdu rezultata izbora, te kontrolora za transport, rukovanje i skladištenje glasačkih listića. Tim u vezi predlažemo da se utvrdi naknada za rad navedenih osoba i to za direktora glavnog centra u iznosu od 2100 maraka, za zamjenike u iznosu od 2000 maraka, za glavnog kontrolora u iznosu od 1100 maraka, te za zamjenike glavnog kontrolora, kontrolore za obradu, unos i potvrdu rezultata izbora i za kontrolora za transport, rukovanje, skladištenje glasačkih listića u iznosu od 900 maraka. Hvala lijepa. Otvaram raspravu. Nema diskusije. Zatvaram raspravu. Dajem prijedlog odluke kako je pročitao generalni tajnik na izglasavanje. Ko je za? Jednoglasno, hvala lijepa. Prelazimo na tačku 10. Prijedlog odluke o visini naknade za lica angažirana u organizacionim jedinicama glavnog centra za brojanje. Izvjestilac Goran Mišković, generalni sekretar sekretarijata Centralne izborne komisije. Središnje izborno povjerenstvo je raspisalo javni poziv za zapošljavanje u glavnom centru za brojanje. S tim u vezi predlažemo da se donese odluka o visini naknade za osobe koje će biti angažirane u glavnom centru i to za poslove na održavanje higijene u iznosu od 3,5 konvertibilne marke na poslovima unutarnjeg osiguranja, recepcije, brojanja glasova i pratećih aktivnosti, te referenta za administrativno-tehničke poslove u iznosu od 4,5 konvertibilne marke na poslovima za unos podataka, vođu tima, administrativni asistent, vozač i referent za IKT podršku u iznosu od 4 marke i 90 konvertibilnih maraka, na poslovima nadzornika radne grupe suradnika za pravne poslove i sistem administratora u iznosu od 5,5 maraka i na poslovima šefa smjene u iznosu od 6 maraka. Hvala lijepa. Da naglasimo, to je satnica, je li tako? To je po, da, to je satnica. Po radnom satu. Hvala lijepa. Otvaram diskusiju. Irena? Hvala lijepa. Dajem prijedlog odluke o visini naknade za lica angažiranog u organizacionim jedinicama glavnog centra za brojanje na izglasavanje. Ko je za? Jednoglasno, hvala lijepa. Prelazimo na tačku 11. To je odluka o izmjeni odluke o nabavci računarske i elektronske opreme. Izvestilac je generalni sekretar Goran Mišković. Ispričavam se, pjesnicu, bit će šefica odsjeka. A, tu je šefica odsjeka. Aha, pošto je ovo naknadno dodata tačka, onda nismo znali ko nas je. Pozdravljam Zlatu, odmorila se na godišnjem odmoru, bila novi imidž je, nova frizura. Izvolite, Zlatu. Hvala. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine na 37. sjednici od 4.8.2022. godine donijela odluku o nabavci računarske i elektronske opreme putem otvorenog postupka nabavke i tom odlukom je predviđena nabavka dopune sistema za video nadzor za glavni centar za brojanje, jedan komad koji je bio predviđen i koji bi se koristio za video nadzor glavnog centra za brojanje. Obzirom da glavni centar za brojanje počinje sa radom polovinom septembra mjeseca i da je neophodan ova oprema. S tim u vezi smo predložili da se ova odluka izmijeni samo u tom dijelu, izdvoji ovaj dio elektronske opreme koja bi se nabavila putem direktnog postupka, što je u skladu sa Zakonom o javnim nabavkama, jer procedura za kompletnu ovu nabavku je duga i trajalo bi duže, ne bismo okončali do početka rada glavnog centra. Stoga smo vam predložili odluku o izmjeni ove odluke. Hvala lijepa Zlato. Dajem ovu odluku na diskusiju, nema. Dakle, na glasanje, odluka o izmjeni odluke o nabavci računarske elektronske opreme ovako kako je od strane službe objašnjenja. Ko je za ovu odluku? Jednoglasno, hvala lijepa. Prelazimo na tačku 12. Da li Irena imate vi nešto? Ne, onda da ja samo kažem dvije stvari, molim vas. Dakle, članovi Centralne izborne komisije, postupajući i po zaključku i po nastavnom planu i programu edukacije od 29.8. do 2.9. su na terenu sa općinskim izbornim komisijama
gdje vrše edukaciju članova opštinskih izbornih komisija i sa novim izmjenama i pravilima, dakle izmjenama izbornog zakona i procedurama prijema izbornog osjetljivog izbornog materijala, rada biračkog odbora i općinske izborne komisije na izborni dan, zatvaranja biračkog mjesta, sabiranje rezultata i dostave rezultata i osjetljivog izbornog materijala prema općinskim izbornim komisijama, odnosno iz općinskih izbornih komisija prema centralnoj izbornoj komisiji. Dakle, to je edukacija, obavezna edukacija propisana članom 2.2 stav 5 izbornog zakona Bosne i Hercegovine, koji je propisao da članovi organa za provođenje izbora su obavezni stalno se obučavati tokom trajanja, odnosno vršenja mandata u skladu sa planom i programom edukacije koje donosi Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine. Zbog toga imamo sada samo ovdje dva člana u sjedištu, a svi su ostali na terenu, a kolega Vlado Rogić je na bolovanju. To je jedna stvar. Druga stvar, zbog više ovih, da kažemo, upita koje su došli od strane medija povodom saopštenja jedne nevladne organizacije vezano za glasački listić, za izgled glasačkog listića, želim da kažem, dakle, da Centralna izborna komisija postupa izričito u skladu sa izbornim zakonom Bosne i Hercegovine, koji je stupio na snagu još 2001. godine i u tom zakonu do danas odredba koja govori, nepromijenjena, dakle, formulacija, odredba koja govori o izboru članova predsjedništva Bosne i Hercegovine. Ta zakonska formulacija glasi, citiram, izabran je bošnjački i hrvatski i srpski kandidat koji dobije najveći broj glasova među kandidatima iz istog konstitutivnog naroda. Zatvoren citat. Dakle, od Dejtonskog sporazuma do danas ta je formulacija bila i u pravilima i propisima misije OSCE-a u Bosne i Hercegovine. Taj poglavlje 5 koji govori o predsjedničkim izborima i bila je, dakle, u izbornom zakonu, stalnom izbornom zakonu koji je donesen u augustu 2001. godine i koji do dan danas nije mijenjan. Centralna izborna komisija nije zakonodavac. Mi ne možemo mijenjati odredbe koje su izričito postavljene u izbornom zakonu, ali ono što je bitno, dakle, i svi izborni cikli su imali identičan tekst na glasačkom listiću koji je i za ove izbore. Ono što je bitno, da certifikate koje uručuje Centralna izborna komisija izabranim članovima predsjedništva sadrže izričitu odredbu kako je propisano u članu 5 Ustava Bosne i Hercegovine, a to je da je predsjedništvo Bosne i Hercegovine se sastoji od 3 člana, jednog Bošnjaka, jednog Hrvata koji se svaki biraju neposredno sa teritorije federacije i jednog Srbina koji se bira neposredno sa teritorije Republike Srpske. Dakle, ono što gdje smo mi mogli da intervenšemo, to je sadržaj uvjerenja, certifikata koji članovi predsjedništva dobijaju i tu će biti izričita zakonska odredba kako piše, ustavna odredba kako piše u članu 5 Ustava Bosne i Hercegovine. Ali ono što piše u izbornom zakonu, Centralna izborna komisija nema ovlaštenja da mijenja odredbu izbornog zakona. Zašto se to postavlja i zašto se to problematizira 30 dana prije izbornog dana, to nek se, da tako kažem, raspravi u političkoj areni. Mi smo vidjeli da je ovo pitanje se pretvorilo u političku debatu političkih subjekata, shodno poziciji Centralne izborne komisije kao nezavisnog i nepristrasnog organa, čije ovlasti proizilaze iz ovlasti parlamentarne skupštine, mi se nećemo uključivati i ulaziti u političke rasprave i debate na ovu temu. Evo toliko. Ako nema nešto doktorica Irena Hađabdić, ja bih završio s tim. Prije nego što zaključimo sjednicu, zamolit ću Gorana Miškovića da pozove ostale članove Centralne izborne komisije. Halo. Dobar dan, Goranje. Dobar dan. Mi smo na 42. hitnoj korespondentnoj sjednici, dobili ste prijedlog dnevnog reda, dobili ste materijale za sjednicu, kao što ste upoznati imali smo jednu dopunu, to je nova točka 11, prijedlog odluke o izmjene odluke o nabavci računarske elektronske opreme. Tako je.
Samo ću vam reći da je kolegica Irena imala jednu sugestiju u točki 1, a tiče se obrasca GCB-IGL, gdje je ona predložila da se nevažeći glasački listići razdvoje po vrsti tih nevažećih glasačkih listića. Dobro, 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 to je u skladu i sa onim što smo govorili. Saglasno sam, dakle, sa svim, sa predlogom dnevnog reda kako je dopunjen sa svim tačkama dnevnog reda, uvažavajući tu sugestiju koju je napomenuo kolegica Irena. Hvala. Hvala lijepa, Vanja. Kako ide obuka, Vanja? Obuka je završena. Malo prije bilo je dosta dobro. Svi nestrpljivo čekaju video materijale, priručnike, ali sve ostalo ide po planu. Hvala puno, hvala. Čujemo se, vidimo se, prijatno. Halo? Dobar dan, Goran je. Dobar dan. Mi smo na 42. hitnoj korespondentnoj sjednici, dobili ste prijedlog dnevnog reda, dobili ste materijale za sjednicu. Imali smo dopunu dnevnog reda sa novom točkom 11, to je prijedlog odluke o izmjeni odluke o nabavci računarske elektronske opreme. Želim samo napomenuti da je gospođa Irena, doktorica Irena, imala jednu sugestiju u točki 1, a tiče se pravilnika o radu glavnog centra za brojanje, to jest obrasca GCB-IGL, gdje je predloženo da se ovi nevažeći glasački listići, to jest njihova evidencija, vodi po vrsti tih nevažećih glasačkih listića. Saglasan sam sa dnevnim redom, pratio sam sjednicu do neke treće, četvrte tačke, vjerovatno. Pretpostavljam da su sve tačke izglasane onako kako su i predložene. Prema tome, ako je tako, nema razloga, znači podržavam i dnevni red i sve tačke kako ste vi glasali u sjedištu predsjednik i kolegica Irena. Tako je. Hvala lijepa, Ahmete, upravo tako i kolegica Vanja je podržala sve tačke dnevnog reda i dnevni red i tako dalje. Samo da pitam, kako je protekla obuka u Mostaru? Vrlo dobro, vrlo dobro, predsjedniče, odziv je bio dobar i što je možda najvažnije, od svega toga nije bilo nekih problema vezano za aktivnosti oko imenovanja članova biračkog odbora, što je ipak pohvalno u odnosu na možda i na ostalo općine. Znači, čini mi se da imaju adekvatan broj članova biračkog odbora, politički subjekti su i dovoljno predložili, a ostale aktivnosti, čini mi se, već iskustvom svojim dovoljno govore da se radi o iskusnim članovima opštinske, da su gradske izborne komisije, zaista intenzivna obuka, vrlo malo pitanja, možda malo pitanja vezano za ove novine u izbornom procesu, tako da čini mi se ova regija, bar onako po onome što smo vidjeli, regije, odnosno opštinske komisije za ove regije, čini mi se spremno čekaju drugi desetog sa svim ovim aktivnostima koje su pred nama i pred njima. Hvala lijepa, doktor Šantiću. Čujemo se i vidimo se. Hvala lijepa, pozdrav svima. Halo. Dobar dan, Goran je. Bravo. Pozdravljam. Mi smo na 42. hitnoj korespondentnoj sjednici. Dobili ste prijedlog dnevnog reda, dobili ste materijale za sjednicu. Jesam, dobio sam. Imali smo i dopunu. Zarabi, upratio sam taj dio prima je radio. Znam, za dopunu dnevnog reda, suglasno s dopunom sa predloženim dnevnim redom i sa predlozima službi. Hvala lijepa, Željko. Samo jedno pitanje, odnosno dva. Molim te, ti si bio u Brčko distriktu u razgovoru sa gradonačelnikom Brčko distrikta i držao si obuku. Pa ako možeš po jednu rečenicu za oba ova susreta obaveze. Pa evo, samo kratko. Dakle, imali smo sastanak koji je bio za inicijativu izbornog povjerenstva Brčko distrikta sa gradonačelnikom i službama vlade Brčko distrikta. Radi se o problemima popunjavanja biračkih odbora. Koliko sam uspio iskomunicirati sa ostalim kolegama koji su na obukama sličan problem i ostalim sredinama u Bosni i Hercegovini, radi se o popunjavanju rezervnog sastava u slučaju kad nemamo dovoljno kandidata za članove i zamjenike članova biračkih odbora. Zaključak sastanka u Brčkom, a pretpostavljam da će biti potrebe i ostalim sredinama je da uz suradnju sa organima, administracijom lokalnom probamo naći rješenje za popunjenje rezervnih sastava, tako da bismo imali
nametan izborni dan, dakle i popunjene biračke odbore 2. listopada. Hvala lijepa. Angažovan će biti dakle i vlade Brčkog distrikta, a bit će potrebno vratna i komunikacija sa ostalim organima i ostalim izbornim jedinicama. Hvala lijepa. Što se tiče obuke u Tuzli? Obuka u Tuzli tek i sutra, nastavlja se, dakle, tek. A jesu li pripreme izvršene, je li sve u redu, jesi ti informisan? Izvršene, dakle, danas obuka u Tesliću i službenici će iz Teslića za neki sat vremena doći u Tuzlu, pa ćemo još dodatno imati koordinaciju i konzultaciju. Hvala puno, Željko, sretno, čujemo se i vidimo se, prijatno. Jovan Kalaba. Dan, Goranje. Bravo. Mi smo na 42. hitnoj korespondentnoj sjednici. Dobili ste prijedlog dnevnog reda, dobili ste materijale za sjednicu. Imali smo dopunu točke 11. Sa novim prijedlogom odluke o izmjeni odluke. Dobio se ja onaj dopunu, on je saglasan sa dnevnim redom i saglasan sa... Nismo bilo moguće da pratimo sjednicu nesvojena finala. Ne znam šta je bilo, ali znači saglasio sam sa dnevnim redom i glasao sve, za sve odluke onako kako su glasale kolege u sjedištu. Hvala lijepa Jovane, samo jedno pitanje vezano za edukaciju, kako ide obuka? Ide odlično. Gdje si ti bio sve? Gdje si ti bio sve? Bihać, Beluka, Teslić. Jel bilo neki pitanja interesantni? Pa ćemo u ponedjeljak razmotriti tako da im danemo neke pismene odgovore i uputstva kako da se ponašaju sa tim situacijama. Hvala puno, pozdravi kolege iz sekretarijata i vidimo se, čujemo se. Ok, hvala. Doviđenja. Možemo dakle konstatirati da imamo 6 glasova, je li tako? Za sve za dnevni red i za sve odluke koje su donešene. Hvala lijepo, konstatiram da je sjednica završena u 15 sati i 55 minuta. Hvala lijepo.